I pozdrav svima i dobrodošli u moj novi vlog. Kao što znate iz prošlog vloga, da sam sama doletjela iz zračne luke doktora Franje Tuđman u zračnu luku Kelmbonn, jer u blizini Kelna i te zračne luke u jednom gradiću pored imam obitelj koja već duže vrijeme živi u Njemačkoj i kod njih ću provesti nekoliko narednih tjedana. A danas sam odlučila započeti još jedan novi vlog. I da, promijenila sam pozadinu kao što vidite. Danas započinjem još jedan novi vlog u kojem idemo u jedan akvarij. To je zapravo akvarijum i tamo ćemo gledati razne morske životinje i razgledavati. On se nalazi u blizini Düsseldorfa. Düsseldorf je također jedan grad koji je blizu mjesta gdje sam ja smještena, a Kelm, tamo gdje sam sletjela s avionom, je rijekom Rajnom odvojen od Düsseldorfa. Evo ga, stigli smo, stavila sam masku. Sad ćemo ući unutra, kupiti ulaznice i to, i onda kad dođemo pred sam akvari, vam se da. Evo ljudi, stigli smo, tu pored mene pliva neka životinja, nije ni patka, nije ni pingvin. Raspitat ću se malo što je to. To je ta životinja, znači neki morski papagaj bi ja rekla. Evo vidite, ove kao zmije neke mor. Ovo su već ljepše ribe, puno i onako preglednije za vidjeti. Ljudi, raže, imamo jednog i morskog psa, evo ga. Kolike su tu ribe, evo ovo je ono, već wow, wow. Ovdje su čak i morske zvijezde. Evo jedne hobotnice. Ovo je škorpion riba se zove. Evo ovdje je jednog morskog konjica koji je zaštićen. Evo meduze. Evo, ovdje smo sad ponovo kod ovog velikog akvarija. Sad ćete vidjeti, evo morski pas, raža. I vidite, ovdje možete isto također istražiti nešto o životinjama koje žive u vodi i akvariju. Wow, vidite ovo. Vidite, imamo ovdje jednu rozu. Imamo ovako ljubičastu, baš su te neke prekrasne boje, korali. Onda ovdje možete doći opipat koralje. Vidite ovu ribu, molim vas. Ovo je tigrasta jegulja što sad pliva i izgleda kao zmija, a vidite ovu ribu, wow. Vidite male morske konjice, baš su lijepi. Evo ovdje uspored baraže kao s kožom i kao kostur. Ovdje nam je krokodil, čini se da spava i bolje je tako nego da je gladan. Imam osjećaj kad ovako tu plivam, da plivam, bože, hodam, a oni plivaju oko mene da su svi tako gladni. Jedno ja tu očito nisam gladna, jer sam doručkovala, ali ono, bolje da spava, neko ostane spava. A ovo je sad slatkovodni dio. Sad smo znači u slatkovodnom. Ovo slatkovodno, ja mislim, nije tako ono wow kao za slanu vodu i more. Ovo su neke ribe koje plivaju samo na površini. Sad ću vam snimiti. Gledajte ovo, znači niti jedna riba nema tu dolje, već su sve na površini. Ovo je količina smeća u slatkim vodama. Ovdje su malo veće ribe koje žive u slatkovodnim vodama. I evo tu još jedan krokodil na suhom. Evo ovdje čak ima i pingvina. Ovo sad više nije slatkovodni dio. Čak mislim da nije bio ni onaj sad kod ovog zadnjeg krokodila, ali dobro, baš je onako, ima svega. Sad idemo na terarije. I toga čak ima. E, ovdje unutra je škorpion. Ne vidi se, ali unutra je. Vidite ove neke, ja bih rekla,
kakavce i najveći neprijatelj. Pa. Vidite ovu životinju, baš je ružna, isto neki skakavac. Ovdje su leptiri. Imate ovako kontinente i onda koji leptiri i kukci gdje žive. Sad smo došli u ovakav dio gdje kao čitate još neke dodatne informacije o životinjama, koliko su teške. Evo kornjači, sad smo došli u kao dio gdje sečete i gledate kako to u stvarnosti izgleda. Ne znam jel se išta čuje od ove buke. To u životinji. Ovo jedne zmije. Kostura od zmije. Ako miš pije vodu. Ovo su mungosi. Zna i tamo da mi smo izbaci. Gledajte mungose. To su nam naši mali, mali mungosi. Evo ga, izašli smo. Jako, jako lijepo. I malo mi je bolji morski dio. I terari. Zapravo mi je ono... sve mi je bilo super, ali nekako sam već vidjela ovo slatkovodno, pa mi to nije nešto ono wow. Evo, pored nas je most i rijeka Rajna. Sad ćete možda bolje vidjeti, evo ga, vidi se. I evo sad idemo u jedan drugi dio Düsseldorfa, pa ćemo također snimati. Evo, stigli smo, sad je već vrijeme ručka, tako da idemo prvo na ručak. Idemo u restoran Vapiano. Evo sjeli smo, ovdje imate kod na svom stolu, pokazat ću vam preko kojeg kao naručujete online, ali mreža im je očajna, znači pomalo. Evo koda, naručila sam gluten free pene sa špinatom, škampima i češnjakom i raznim nekakvim povrtnim dodacima i umakom, snimit ću vam čim dođe i jednu vodu odlično. Ali inače ambijent je stvarno onako lijep. Evo moje gluten free pene s umakom, češnjakom, rajčicama, gamberima. Mislim da će biti super, dobar mi će. Evo ga, bilo je odlično i sad idemo na kavicu. Jako je lijepo. Evo ljudi, sad je počela kiša, tako da vraćamo se sad doma. Jako smo se lijepo proveli, izgled je super. I evo, vratila sam se sad doma. Znači, baš nam je bilo lijepo, malo nas je kiša potjerala, ali još je jutros oko 5-6 ujutro, prije nego što sam započela vlog, padalo, pa je stalo, vrijeme nas malo zeka, ali nema veze. I ovdje je zapravo dosta hladno, 19 stupnjeva, što sam čula da u Hrvatskoj nije slučaj, da se ljudi kuhaju, ali dobro, iskreno bolje da je hladno nego da se kuham. Sad sam si uzela malo svježeg grožđa kao snack. I evo, smutila sam si svoj my protein shake. Za sve koji ne znaju u kojem se proteinu radi, to je onaj iz prošlog videa, ali evo, stavit ću vam ovdje sa strane sliku. I da, kao što ste vidjeli, pila sam proteinski šejk, jela sam prije toga grožđe i sad sam malo došla k sebi. A sad ću odraditi jedan kardio trening, odnosno nekoliko vježbi. Znači, svako jutro inače radim svoju rutinu vježbanja, to su vježbe koje ste mogli vidjeti u prošlom vlogu, ali nekad znam i ovako popodne odraditi nekoliko vježbi, a danas je to kardio, tako da idemo. Prvo krećemo s jednim kratkim šatlom da se tijelo dobro zagrije, a onda radimo nekoliko jumping jackova, jako dobra vježba. Zatim imamo skupljene, raširene noge i ruke, gore, dolje. Onda imamo ruke gore, dolje, gore, dolje, gore, dolje, gore, dolje, gore i skok, dolje, gore i skok. Znači sa skokovima, onda imamo ruke gore, jedna noga gore, isto to sa skokovima i onda naslon na jednu nogu.
Onda slijedi sve to isto, ali na drugoj nozi, drugoj strani, druga noga gore, ruke gore, isto s poskocima i nakon toga naslon na tu nogu. I to je jedan kardio super trening kojeg volim baš često raditi. I evo, kao što vidite da je nešto svjetlija pozadina, sunce je van izašlo. I sad idemo malo do ovog grada u kojem sam ja smještena, pa ću vam malo njega snimati kao i u prošlom vlogu. Ne znam jeste li me isto čuli, ogromna je buka i jako je puno ljudi, ali... Evo ljudi, moje jelo je došlo, ja sam naručila pureći steak sa špinatom i ovdje sam dobila krumpire. Jako mi se sviđa, jedan izbalansiran obrok, vitamini, proteini, ugljikohidrati i na maslinovom ulju je, pa znači zdrave masti. Ne znam jeste li me išta čuli, ali dobar mi. Večera nam je bila odlična, nisam uspjela sve pojesti, ali ono, baš obilno jako. Evo i vratila sam se i sad malo da se večera probavi, ide jedna voda sa cijeđenim limonom. Malo samo za osvježenje. I da, evo, tuširani smo, čisti smo. Danas je bio baš onako dinamičan dan. Bili smo na jako puno mjesta i sve je bilo prekrasno. Baš onako sam uživala. I evo, nadam se da ću i dalje nastaviti uživati u Njemačkoj, iako mi nije prvi puta da sam u Njemačkoj. Ali evo, baš mi je današnji dan bio super, iako smo možda malo smo duže čekali ponegdje jer je bila gužva, ali sve to je, ajmo to tako reći, prihvatljivo jer stvarno na kraju je sve super završilo. Vidimo se ujutro. I inače da, evo sad spavam u pidžami koja je dugih rukava, zato što je, to sam vam već rekla, dosta zahladilo. Sigurna sam da nije tako hladno u Hrvatskoj, a i u ostalom sjećate se da sam u prošlom vlogu spavala u sasvim nečem u desetom. Idućeg jutra, prvo trening. Započinjem uvijek svoje vježbanje ovim kratkim trbušnjacima. I onda slijede ostale vježbe. Ovdje vam nisam snimala sve jer imate gotovo sve vježbe koje su identične u prošlom vlogu, pa možete slobodno otići na njega i njega pogledati. I dobro jutro, dakle, vidjeli ste da sam odradila svoj trening, nisam vam cijeli snimala da su vježbe bile identične kao i u prošlom vlogu. I onda sam se ponovo vratila u krevet, malo ono, još sam pokušavala zaspati i to, ali evo, sad sam se ustala i idem si raditi doručak i kavu. Ovdje pada kiša ponovo i baš onako bez veze vrijeme. Danas za doručak koristim ovaj jogurt, ovaj soj protein ćemo staviti u njega i stavit ćemo gore malo mislina. I sve ćemo na kraju pomiješati i dodat ćemo na vrh svježe jagode. Evo jogurt, sad protein i sve dobro izmiješamo. Evo jogurt je smiksan. Evo sad one misli dodajem. Evo, ovo je dosta. I evo, tu su sad svježe jagode, a sa strane moja 2 u 1 nestape kava, ali ovaj put sa žličicom meda. Evo, tu sam imala pri dnu tegle još malo domaćeg meda, pa kao idem probat staviti u kavu. Inače, to već radim zadnjih nekoliko dana i jako mi je dobro.
stavite žlicu meda, imate vitamine u kavici. I evo ga, ukupni doručak, ovako to izgleda. To je nešto što ja volim jako često jesti, uvijek stavim neko svježe voće, evo to su danas ponovno jagode kao što sam prošli put stavila i u kašu. I evo kavica s medom, to nam je inovacija, odnosno Nescafe 2 u 1, jer ono, inače radim latte macchiato, to sam vam rekla u svojoj Nespresso mašinici sa bademom i mlijekom, ali trenutno nemam to pri ruci i onda koristim Nescafe 2 u 1. Dobar mi tek. Evo, sad sam se nakon doručka koji je bio odličan i kavica s medom, sve super, jako ukusno i baš mi je prijalo, obukla i sredila za dan. Danas idemo u sami centar Kelna, znači zračna luka u koju sam sletjela je u Kelnu, ali nije sami centar, danas idemo u centar. Znači, ovaj vlog, ono, tri grada, ovaj u kojem sam smještena, Düsseldorf i, evo, danas Kelm. Kiša je lagano stala, pa smo se zato i odlučili ići, ali uzet ćemo svejedno kišobran i, evo, ja sam obukla ovaj majica kratkih rukava vesta i uzet ću još, pa, ako mi bude trebalo, jakna. Jer, inače, ovdje je 17 stupnjeva. Evo, stigli smo, sparkirali smo se u garažu i evo sad ćemo izaći u sami centar, pa vam snimam. Sreća, pa sam ostavila jaknu, inače baš mi je ugodno ovako uvesti, slojevi to se treba oblačiti. Ali evo, ova je super, imaju Pabla Picasso i baš je onako, ima se šta da vidjeti. Evo, izašla sam upravo iz muzeja, a vani sunce. Baš mi se ne čeka u redu za katedralu, tako da ćemo se samo poslikati, ali evo, tu smo ispred nje i to se vrijedi. I sad sam sjela u kineski restoran, sad ćemo se nešto odabrati za jesti, ovdje je ono, vi birate sami, tako da to je super. Jer ono, došlo je vrijeme ručka, gladni smo. Ovdje ljudi, vidite, tu imate, imaju suši, ja ću si nešto odabrati. Evo ga, ja sam uzela piletinu Thai curry. To je ono što ja baš volim jesti i evo, ima puno povrća i riža. Ljudi, ja sam si došla uzeti još malo jer je preukusno. Evo ga. Još nisu malo uzeli, jako je ukusno. Vratila sam se, bilo nam je super i evo, došlo je vrijeme da završim ovaj vlog. Ako vam se svidio, nabacite jedan like, pretplatite se na moj kanal i eto, vidimo se u nekom drugom videu ili vlogu.